zazivi Kristu, donositelju radosne vijesti. Učitelju sveti, pozivaš me da pazim na sebe, da se čuvam. Malen sam stvor, a svaki je moj grijeh kao mlinski kamen o mojemu vratu koji me vuče na dno mora. I to mi više vrijedi, objavljuješ, nego da sablažnjavam i razaram, zato jer si ti sama sebe žrtvovao da mene spasiš. Gospodine, smiluj se. Dolazim k tebi opet i opet sa svojom griješnom dušom i sedmi put danas obraćam ti se, priznajem i kajem se. U svojoj božanskoj dobroti oprosti, otpusti mi grijehe. Kriste, smiluj se. Vidim, a i ti potvrđuješ, slaba je moja vjera. Ti pridodaj, Gospodine, ti povećaj. Zapovjedi mi da se s korijenom iščupam iz pustopoljine moje nevjere. Ti me presadi u more tvojega evanđelja, jer u tom Božjem beskraju mogu živo vjerovati. Zbog njega neću sumnjati. Gospodine, smiluj se.